Hvala Isus i Marija, poštovani gledatelji. Gledate emisiju Vidljivi tragovi. Večeras razgovaramo s gospodinom Denisom Maslovom. On je nešto više od godinu i pol dana ravnatelj Karita sa Splitsko-Makarske nadbiskupije. Denis, dobro nam došli. Hvala. Evo, naši gledatelji su vas u ovoj emisiji imali u priliku upoznati kao djelatnika Splitske udruge Most koja se bavi zbrinjavanjem beskućnika. Ko je Denis Maslov? Pa evo, kad sam prije otprilike jedno dvije godine bio zadnji put u ovoj emisiji. Upravo smo pričali ja i Pater Jozo Čirko o problemima, o problemima beskućništva i o problemima siromaštva u gradu Splitu. Tada još nisam ni znao biti da, ću, evo, da će me put dovesti u Caritas, ali evo, od, nekako od malih nogu imao sam u sebi izraženu tu crtu za nekakav karitativni rad, za pomaganje drugim ljudima. I evo, danas me to dovelo da u biti profesionalno radim taj posao uz Božju pomoć, nadam se, koliko god bude trebalo i kad god bude trebalo. Dobro, vi ste završili teologiju, radili ste i probaciju, radili ste u udruzi Most. Tako je. Nakon, to je jedan zgodan spoj. Nakon studija teologije upisao sam sveučili, specijalistički studij probacijski tretman koji je bio otvoren na filozofskom fakultetu. Nakon završetka tog studija radio sam i u probacijskom uredu u Ministarstvu pravosuđa, nakon toga u udruzi Most kao voditelj prenoćišta za beskućnike. I evo, nakon sedam godina rada u udruzi Most, nadbiskup me pozvao i evo ponudio mjesto ravnatelja Caritasa. Koja je vaša vizija Caritasa? Caritas više nije nešto što je prije možda prije dvadesetak godina. Pa evo, Caritas kao i crkva prilagođava se vremenu, prilagođava se potrebama ljudi nekako uvijek na prvo mjesto stavlja čovjeka koji ima svoje aktualne i konkretne potrebe. E, tako je za vrijeme domovinskog rata, dok je Don Marko Čuberić bio ravnatelj Caritasa, sve, sve aktivnosti su išle u smjeru e, zbrinjavanja izbjeglica i humanitarne pomoći koja se odvozila u Bosnu i Hercegovinu. Nakon Don Marka na čelo Karitas je došao Slavko Jerončić koji je u biti na, modernizirao taj Karitas jer su došla neka druga vremena, neke druge potrebe, neki novi korisnici. Nakon Slavka Jerončića je bila tu sestra Vlatka Topalović koja je preuzela kormilo Karitasa, u biti vodila Karitas u možda nekom od najtežih razdoblja naše evropske povijesti, ako ćemo nazvati ovu COVID-krizu koju smo imali. Mm -hmm. I evo, nakon nje, ja sam sada tu, ne znam šta me čeka, ali evo, otvoren sam u suradnji sa gospodinom i sa svojim kolegama da idemo naprijed. I odmah nakon što ste preuzeli službu ravnatelja, dogodio se potres u Banovini, bila je i ona poplava u Kokorićima, sad je rat u Ukrajini. Karita, se zapravo uvijek tu kad su neke ove vanredne stvari, tragedije, ljudske teške sudbine. Tako je. čim sam preuzeo službu dočekala je u biti ta poplava u kokorićima i potres na Banovini. Međutim, odmah smo odgovorili koliko god smo mogli naravno u dogovoru sa hrvatskim karitasom. Međutim, ne treba zaboraviti jednu drugu stvar da neovisno o tim potrebama i koje su u vanrednim situacijama mi imamo svoje redovne korisnike, uh -huh. ljude koji nama svaki dan dođu na topli obrok, ljude koji nama svaki dan dođu po pomoć ili u dječji karitas. Ili, ili po odjeću i obuću. Tako da, e, kad se dogode te situacije, kao što je sad recimo rat u Ukrajini, m, pokaže se u biti koliko Caritas ima i volontera, koliko je ljudi se stavi odmah na raspolaganje i to ono što ja volim naglasiti, kako je naš ovaj jedan dalmatinski čovjek ovdje e, ima jako zapaljivo srce za pomoć, evo konkretno po pitanju pomoći Ukrajini. Vidjeli ste, čim je počeo rat u Ukrajini, znači nema župe, nema udruge, nema organizacije koja se nije odmah počela baviti prikupljanjem i materijalne i financijske pomoći. Tako smo se i mi bili odmah sa Hrvatskim Karitasom uključili u prikupljanje prvo financijske pomoći preko dona donatorskog telefona. A onda smo poslije prikupljali materijalnu pomoć, te evo, već je 16 tegljača je otišlo u, mm -hmm. u Ukrajinu preko Hrvatskog Karitasa koji je u biti sve ono što bi skupinski karitasi prikupili, oni bi skupili u Zagrebu u skladištu i poslali u Ukrajinu osim toga mi smo evo radili smo i ovu akciju kolačić mira za ukrajinu gdje smo za nedjelju cvjetnice zamolili župnike ako mogu ako nemaju nekakve već svoje dogovorene prije obaveze prema svojim župnim karitasima, da u, sa svojim suradnicima naprave kolače i da se od prodaje tih kolača novac uplati mm -hmm. za časne sestre svetog vinka paulskog Grkokatolkinje, koje su u lavovu Inače časne sestre su zbrinule oko 150 izbjeglica e, u svojim samostanima, a časnih ima duplo manje. E, plus šta im svaki dan kroz njihove samostane prolazi ono more izbjeglica kojima pomažu. Tako da evo, u toj akciji Kolačić Mira za Ukrajinu prikupili smo nešto manje od 70.000 eura i poslali smo i oni su iznimno zahvalni na tome javila se baš u biti provincijalka da zahvali na svetog duju i da nam čestita dan grada i da je, da je obećala molitve za našu nadbiskupiju, za sve one koji su sudjelovali u akciji bilo financijskom pomoću, bilo molitvom. Hvale vrijedno je da se naši vjernici i svi ljudi dobre volje odazivaju na takve vanredne akcije, ali sad ćemo se malo više posvetiti ovim redovitim programima koje naš Caritas ima i za koje je zapravo potrebna neprekidna pomoć i neprekidna sudjelovanje svih nas. Krenimo najprije s toplim obrocima. Oni su možda nekako najveće, najveći kolač koji naša nabiskupija daje građanima grada Splita. Koliko ljudi svakodnevno jede, u našem Caritasovom blagovalištu. Evo svakodnevno imamo otprilike između 100 i 120 ljudi koji nam dođu na topli obrok. Evo konkretno danas ima 117 ljudi. E, iako uvijek je tu neki koji dođu sa strane, koji zamole da im se da, pogotovo sad u ovim ljetnim mjesecima kad dođu i turisti svakakvih profila, pa često, često više pričamo na engleski nego na hrvatski. E, naše blagovalište u biti je srce Caritasa, jer tu čovjeku stvarno dajemo konkretnu pomoć. Osim tog ručka kojeg dobiju, oni dobiju ono što mi prikupimo od dnevnih donacija. Znači, moji kolege odu ujutro po trgovačkim centrima i prikupe sve što trgovački centri ne uspiju prodati od peciva, od ne znam, jogurta, mlika i svega što možda ističe i rok trajanja. Još nije istekao, ali isti, ističe ili nešto što je na akciji. I onda tako da ljudima se potrudimo osim jednog obroka da imaju uz to... Da ponesu u, doma. Da ponesu doma, da, da, da imaju neki, na, nažalost, nemaju di ponijeti jer spavaju na ulici i, ili se snalaze. E, međutim, evo, za njih smo otvoreni kroz jutro, kroz cijelo jutro da mogu doći kod nas po ovim vrućinama ili kad je zima, kad su hladnoće, da mogu doći sjest, popiti kavu, popiti čaj, sok, da ne budu biti na otvorenome. Tko su ti ljudi evo, koji dolaze? To su dakle naši sugrađani uglavnom koji evo, imali su nesretni splet okolnosti životnih ili? Pa evo, najčešće nam u biti dolaze e, samci u uh -huh. e, sa malim mirovinama, e, ljudi sa e, mentalnim oboljenjima, oboljenjima i imamo često i ono ljude koji su nekada u nekim privremenim krizama, pa dođu mjesec, dva, pa ne budu mjesec, dva, pa se nekako snađu, pa se opet vrate. E, u biti to su sve ljudi koji su na neki način korak od bezkućništva. Mm -hmm. e, neki možda imaju stan koji im je netko ostavio i, ili koji su naslijedili, međutim nemaju šta jest. Ne, ono što dobiju od primanja ne bude i najčešće dovoljno ni za podmiriti režije tako da njima znamo pomagati na neke druge načine. E, z, imamo i nekoliko obitelji, višečlanih, koji jednostavno ne mogu, je, ono najčešće otac radi, majka je doma, majka je doma ču, čuva djecu. E, tako da evo, stvarno Ta, se... različiti zapravo. Ljubav. Tako je, ali ono što je najbitnije možda reći je da nikog ne odbijamo. Evo, mm. kogod, kod nas dođe, zatraži topli obrok, mi nećemo nikoga odbiti. Tako da mm. niko neće otići gladan od nas. Dobro, evo kad ste već spomenuli više člane obitelji, mi imamo kao Caritas program 5 za 1, što on zapravo podrazumijeva on je najpopularniji možda među ljudima. Pa možemo reći da to je naša akcija 5 za 1, gdje pet e, obitelji donira po 100 kuna mjesečno, dakle ne više od 100 kuna, nego 100 uh -huh. kuna mjesečno. I onda kad se to skupi bude 500 kuna, koje, tih 500 kuna dobije jedna obitelj koja je u potrebi. E, ljudima nije veliko opterećenje dati mjesečno 100 kuna, više manje kako su narekli. I onda mjesečno uplaćuju po 100 kuna, godinu dana. Mi nekako uvijek tražimo od ljudi da uz tu donaciju ide i nekakva molitva. Jer nije pitanje samo materijalne pomoći nego i duhovne pomoći za tu obitelj kojoj se pomaže. E, ta akcija je dosta, dosta rasprostranjena po, mm -hmm. po cijeloj našoj nadbiskupiji i evo, ovim putem želim stvarno zahvaliti donatorima akcije 5 za 1, a i svim drugim donatorima Caritasa koji nam jednostavno pomažu da mi možemo pomoći još većem broju ljudi ali s druge strane to je crkva mi u biti u caritasu sabiremo, sabiremo od ljudi koji imaju i dajemo onima koji nemaju znači karitas ne nije, nije, nije tako nije caritas crkva, crkvena institucija samo za sebe caritas je i kad neki župnik u nekom selu organizira pomoć za, uh -huh. za neku obitelj u potrebi ili neku osobu znači sve je to caritas caritas je svako djelo koje se čini u ime crkve, u ime Isusa Krista prema potrebitima. Mm -hmm. Moramo spomenuti i Dječji Karitas. On je veoma važan za, za ovo više člane obitelji i općenito danas za evo, stanje u našem društvu. Pa evo, svi oni koji imaju djecu ili unuke ili, ili, ili nečake znaju koliko je u biti skupa i hrana mm -hmm. za djecu i odjeća za djecu. Mi u dječjem Karitasu imamo e, na raspolaganju, znači sve ovo što smo nabrojili, imamo otprilike 200 obitelji koje su nam na popisu, koje mogu, ono, koje, imamo dva termina tjedno kad mogu doći preuzeti što im treba. E, osim toga, u dječjem Karitasu, evo sada, nudimo i jednu duhovnu pomoć. E, našeg don Tomislava Bašića, dogovorili smo se sa njim da jednom tjedno dođe u dječji karitas i najčešće tim majkama bude na raspolaganju za ispovijed, duhovni razgovor, savjet, pomoć, podršku. I to se pokazalo jako dobro. Također smo sa profesorima sa Filozofskog fakulteta u Splitu odsjeka za pedagogiju i psihologiju pokrenuli smo radionice roditeljskih vještina jer smo primijetili da mnogi roditelji koji dolaze u Dječji Karitas često se ne snalaze u svojim roditeljskim obavezama i evo, kroz godinu dana imali smo deset radionica sa navedenim profesorima. Mislim da je bilo jako uspješno, bilo je posjećeno i evo, sad kad je završio taj ciklus, tražili su nas ljudi, opet možemo li nastaviti do godine jer evo, svidilo im se na, na prvom mjestu zbog toga što su ti roditelji imali nekakih, što se kaže, pet minuta za sebe, šta su uspjeli nekako raditi i na sebi. A ne samo konstantno pričati o, o problemima koje mm -hmm. proživljavaju u obitelji, nego nekako i na njihovu izgradnju. Stvarno su se profesori sa filozofskog fakulteta koji su sve to odvolontirali, ovim putem im se zahvaljujem, pokazali kao jako dobar potez u evo. Kao jedno obogaćivanje ponude, pa, ponude dječje karitase. Ne samo obogaćivanje ponude dječje karitase, nego pun pogodak u biti za te roditelje koji su to dolazili slušati mm -hmm. i sudjelovati u tome. Mm -hmm. Osim e, suradnje sa Filozofskim fakultetom, postoji suradnja i s Ministarstvom pravosuđa. Karitas naime provodi e, i program e, za maloljetnike, za njihov rad za opće dobro. Tako je. Znači, mi imamo suradnju sa Prekršajnim sudom u Splitu. E, oko izvršavanja ovih alternativnih kazni za maloljetnike. Znači, kad neko dobije od maloljetnika takozvani humanitarni rad, to je rad za opće dobro, on dođe odraditi to kod nas u Caritas. Mi smo jedini u gradu Splitu koji, koji prihvaćamo te maloljetnike i onda smo u biti na temelju rada s tim maloljetnicima shvatili da nije dosta samo da dođu u Caritas odraditi, nego evo, pisali smo evo, već drugi evropski projekt za redom u kojem smo taj rad s maloljetnicima digli na jedan veći hmm. nivo, kako bi i nosim tog što imaju odraditi, imaju zakonsku obvezu to odraditi, pružili jednu i duhovnu i psihološku potporu. E, jedini ste u gradu Splitu po još nečemu. Naš karitas na Splitsko-Makarske nadbiskupije ima e, tzv. sigurnu kuću, odnosno e, sklonište za žene i djecu, žrtve obiteljskog nasilja. E, zapravo možemo reći najteži, a možda i najvažniji dio Caritas. E, pa evo ja kad sam došao iz udruge Moz gdje sam stvarno puno, puno tog naučio o pitanju siromaštva, kad sam došao nekako mi je pitanje nasilja u obitelji bilo komplicirano, zagonetno, nisam ga mogao shvatiti i teško mi je bilo u početku se nekako nositi sa svim svim tim izazovima koji su predstavljali, ali evo, tokom vremena sam pohvatao, pohvatao konce oko toga, pa evo, ja mogu sad možda malo više o tome reći mm. nakon godinu dana. E, to je, pitanje nasilja u obitelji jako kompleksno, e, nije jednostavno, ko šta naš narod ono voli se šalit, jel' sigurna kuća za muškarce, kafić, jel', pa šta nju samo plesnija, E, nego to je jednostavno pitanje jednog psihološkog terora. To je na kraju biti to fizičko nasilje, samo kap koja prelije čašu. E, ono što je mene bilo šokiralo kad sam tek došao i postao ravnatelj, e, došla je jedna gospođa pitat pomoć, ona u hrani, higijeni i govori kolegica koja je tu vodi našu sigurnu kuću Ivna, kaže o, ravnatelju ova, je, ova žena je zlostavljana gledam, žena skroz pri, pristojno izgleda nemam uopće ono, ne, ne bi uopće rekao da je to ona govori ono možemo li je nekako dovesti na razgovor naravno ona je otišla na razgovor sa kolegicom i ispostavilo se da je stvarno nasilje u obitelji i ono gdje sam ostao šokiran mislim ta žena je doslovno bila ropkinja svom mužu nije smjela izaći od njega iz kuće nije imala prijatelje nije imala jednostavno nikoga nije se imala nikog ono nikome obratiti i tada me to šokiralo koliko je u biti to dubok problem i koliko nismo svjesni da takvi ljudi su nama često susjedi, da. rođaci, prijatelji, a mi ne znamo jer ono smatramo. Jer tako ne bi ništa da... tako je. A to je s druge strane i fizičko nasilje gdje je često tim ženama i djeci e, ugrožen život jednostavno nađe se neka osoba. <laughs> Najčešće u ovim našim nekim situacijama statistički e, muški nasilnik koji nekad i ne bira sredstva da bi ostvario ono što hoće i onda zato su te sigurne kuće u cijeloj Hrvatskoj bitne da se ta žena sa djecom može skloniti i nastaviti svoj život. Naravno, bitno je tu i reći da kad one dođu u sigurnu kuću, ima treba neko vrijeme da e, prihvate situaciju i tek onda nakon toga kolegice s njima kreću u rad kako bi se one osamostalile, kako bi pronašle posao jer one često ekonomski ovise upravo o to tom muškarcu i e, one moraju onda se izboriti same. Zna se nekada dogoditi da one jednostavno odustanu nakon godinu dana i kažu sve ovo super, ali evo, ja bar ne moram misliti šta ću jesti, ja yes. sam sa njim, pa evo, ako treba pretrpiti, pretrpit ću. To je, nažalost, poražavajuće, međutim, u ovim našim zakonskim okvirima i ovome što imamo, ne možemo ih na nikakav način ni prisiliti, ni motivirati, ni, ni zahtijevati od njih nešto drugo ako su oni donijeli takvu odluku. Split ima dvije stambene jedinice, na dvije lokacije se smještaju ti korisnici, ali svakako je to premalo za potrebe Splita do Dubrovnika. Mi imamo ukupno 12 mjesta, znači u dva stana. To su ta dva stana su naravno na tajnim lokacijama zbog sigurnosti. Nažalost, premalo je. Evo, za 2021. godinu mi smo imali 29 zahtjeva za smještaj, a samo smo ih pet realizirali. Jer šta je, nažalost, kad to je 29 zahtjeva, žena sa djecom, imamo 12 mjesta. Ako dođe žena sa troje djece, automatski su četiri od dvanaest, od dvanaest mjesta popunjena. Tako da ovaj, onda mi u biti kolegice to nikad ne ostave da to, ono, da ta žena ostane na ulici, nego potrude se sa Centrum socijalnu skrb, pronaći alternativni smještaj u Šibeniku, Zagrebu, u Zadru, bilo gdje, gdje ima mjesta. Budu li te uh, žene uvijek smještene? Uvijek budu smještene, ako one to žele. Naravno, ne može se ići protiv slobodne volje. Zna se, eto, nekada dogodi da žena dođe, bude nekoliko dana i jednostavno kaže da joj fali muž i vrati se i onda je ono taj osjećaj nemoći koji se probudi u nama svima nakon toga ili recimo, ne znam, bude godinu dana u sigurnoj kući i onda nakon godinu dana kad rada s njom, na, rada s njom i nakon što je prikupila čak i nekakva novčana sredstva kao se pomoglo, nakon godinu dana kaže da, eto, da da možda je to ona ipak ne može živjeti bez njega, bez obzira na sve i onda nekako osjeća se čovjek tu i teško, ali treba poštovati slobodu mm -hmm. i biti svjestan da ono osobni izbor je na kraju dana uvijek ono što one, što mi moramo kod njih poštovati. U sklopu vaše borbe protiv nasilja u obitelji Caritas provodi i nekakve preventivne programe. Smatrate li vi da je zapravo prevencija, a gotovo jedini lijek, pa prevencija... edukacija mladih? Pogosto mladih žena. Tako je. Prevencija je u biti ključ. Ona nije mjerljiva pa se, može, pa se ne može reći nakon nekog vremena, evo mi smo uspjeli spasiti toliko i toliko. Međutim, kad se rade ti programi prevencije i kad evo, imali smo nedavno sa policijskim službenicima, imali smo na studiju forenzike, kad se tim osobama priča šta je u biti sve uključuje nasilje, kakve su situacije i kad vidimo njihove povratne reakcije da nisu mogli vjerovati da je to da to sve spada u nasilje i da, da se to ubiti treba prijaviti. Vidimo koliko ljudi ne znaju o tome mm -hmm. i koliko se ubiti to prolazi često ispod radara i nekako se zataškava. Pogotovo u našu, a možemo reći na našim selima mm -hmm. gdje je to nekako u nekim krajima postala i pošast da evo, nasilje je nasilje sasvim normalno, svi su ga prihvatili čak ga i odobravaju. Puno je potreba i za bolničke krevete i neka druga medicinska pomagala, to se e, naši ljudi isto mogu upratiti Caritas? Tako je, Caritas ima 105 e, bolesničkih kreveta koje besplatno dajemo, besplatno smo ih dobili, e, proslijedimo ih ljudima koji su u potrebi. Naravno, nekada se dogodi da imamo listu čekanja od 20 ljudi, a nekada se dogodi da imamo pet kreveta koji nas stoje i čekaju mm -hmm. za nekakvu potrebu. I onda nekad tako u dogovoru s ljudima stvarno tražimo strpljenje i radi realizacije tih kreveta. Jer, evo, kažem, Znamo da, da, je ljudima velika potreba, trudimo se stvarno izaći u susre koliko god možemo, šta možemo, ali naravno nekada nas ljudi zovu, ne znam, mjesec dana i govori kako se nije oslobodio niti jedan krevet, onda mi ono, moramo reći, nažalost, krevet se oslobodi tek kad neko umre, a mi ne možemo predviditi kad će neko umrijeti, kad će neko vratiti krevet, ovaj, tako da imali smo ono, 99% su stvarno pozitivna iskustva. Ljudi, ljudi budu kasnije zahvalni i zahvalni i bude, bude, na neki način drago što smo im odmah uskočili. Ali evo, znalo je biti nekakvih negativnih iskustava gdje nekada ljudi misle da, da mi ne znam šta sa tim radimo s bolestničkim krevetima. Ova, jer kako nas neko zove, mi jednostavno samo upisujemo u tablicu i zovemo kako se neki krevet vraća. Mm -hmm. Zamolimo ljude, ako oni imaju nekakvu logistiku, da oni prebace od, od jedne lokacije do druge, ako ne, onda mi snađemo se, snađimo snađimo se pa, pa nekako prebacimo, ubacimo to ili ostanemo nakon radnog vremena pa to prebacimo. Bolesnički kreveti, ono, koliko god to zvuči, nekako možda i staromodno i sve, kad neko ima bolesnu osobu u obitelji, zna koliko je to potrebno i koliko nekada ljudi jednostavno nemaju nemoj drugog načina za smjestiti osobu koja izlazi iz bolnice. Nije problem da on bude dan, dva na kauču na običnom krevetu, ali da, ako mu treba dekubi, dekubitalni madrac ili ostala ortopedska pomagala, onda je stvarno... I sad evo, kažem, imamo 105 kreveta u jednom trenutku da nam se 20 vrati i ne znam di bi s njima, tako da... Evo Caritas već tradicionalno svake godine dijeli i stipendije za srednjoškolce i za studente. Do koje brojke smo došli ove godine? Pa je ove godine znači brojka 126 e, studenata i učenika. Znači imamo stipendije koje su u biti učeničke su 700 kuna, a studentske su 1000 kuna. I Karita se već, već e, možda desetu godinu za redom da se, da se ta brojka konstantno povećava. E, prije, evo, možda godin, prije dvije godine je bilo 70 mm -hmm. pa 100 i sada je ona 126. Pa evo, vidimo da su potrebe sve veće, sve više i više zahtjeva, ali evo, trudimo se koliko god možemo pomoći na tom području. Evo, spomenuli ste kroz ovaj naš razgovor nekoliko uh, ustanova koje su važne za uh, funkcioniranje karitasa. S kim još se surađuje? Pa evo, na prvom mjestu surađujemo sa KBF-om. Znači, to nam je nekako prirodna suradnja mm -hmm. Katoličkog bogoslovnog fakulteta i karitasa. Uh, preko predmeta pastoralne teologije dolaze nam studenti i onda koji je učeo o tome što je Caritas, dođu kod nas odraditi od svoju studentsku praksu i tu oni nas upoznaju, poznaju mi njih, to su budući svećenici, budući vjeroučitelji. Nama je isto jako bitno iz naše perspektive da se poznajemo, da oni znaju gdje smo, što radimo, kako bi oni sutra u svom pastoralnom radu mogli usmjeravati ljude u potrebi na nas, a s druge strane kako bi mi od njih sutra možda mogli tražiti nekakve informacije i pomoć. Uh, imamo suradnju napomenuo sam sa filozofskim fakultetom uh -huh. u splitu uh, imamo još i suradnju sa institucijama kao što je centar za socijalnu skrb kbc split uh -huh. m, osnovne škole srednje škole fakulteti najviše u biti možda i dječji vrtići jer imamo nekakve dvije velike akcije budu uh, ono oko božića i oko uskrsa i tu se odazovu naši vjeroučitelji koji nam pomognu, pomognu napuniti to skladište kako bi mi sutra mogli to potrebitima podijeliti. podijeliti. Da motiviraju djecu, uče ih zapravo o važnosti darivanja. Tako je, vjeroučitelji u biti najčešće imaju nekakve karitativne sekcije u svojim školama i onda oni na taj način uče djecu da nije bitno samo eto, školski uspjeh ili sportski uspjeh, nego da je bitno na prvom mjestu biti čovjek i kršćanin. Evo, jedna od poteškoća uh, našeg Caritasa je to što je smješten, što su ove sve naše glavne uh, zgrade, institucije smještene upravo u grad Split. No, naša biskupija je velika, stoga Caritas polako kreće u još jedan veliki iskorak, otvaranje dva uh, centra na prostoru naše biskupije, Omiš i Metković. Možete li nam malo više reći o tim planovima? Pa, evo, uh već što se tiče otvaranja našeg centra u Omišu, uh -huh. već je to u postupku realizacije, u dogovoru evo, sa Centrom za socijalnu skrb u Omišu, sa ravnateljicom Renatom Jurčević, napravili smo nekakvu analizu stanja da vidimo e, kakve su potrebe i onda smo vidjeli u biti, osim samograda grada Omiša, uh -huh. ja, ja ima velikih potreba u zaleđu, u selima koja je obuhvaćan nekakva Omiška Zagora, e, gdje ima jako puno samačkih kućanstava i te ljude u biti neko treba i obići. Mi tu nekako vidimo našu priliku da osim karitativno da je na način i pastoralno djelujemo prema tim ljudima sa volonterima. Ja sam razgovarao i sa oba župnika u Mišu i sa Don Emanuelom i sa Don Zvonom. E, oni su se obojica složili rekli su da je to velika potreba. Mi smo sa gradom dogovorili prostor. I evo mi sada nekako krećemo u realizaciju toga, računamo da bi možda negdje listopad, u rujnu ili listopadu krenuli sa tim. Osim e, obilazaka e, što koji ste spomenuli, i, e, bit će i e, jedan zajednička blagavolnica, također, tako tako topli obroci. Tako je, znači unutar tog centra našeg karitativnog u Omišu, bit će za za otprilike 30 ljudi koji će moći doći na tople obroke. Jer evo, svjedoci smo u ovim novim vremenima i rata u Ukrajini i skakanju cijena, inflacija i svega, kako je i ono, top, topli obrok na neki način postao u dobrom dijelu, ljudi mm. luksuzi i kako smo do sada možda neke stvari svaćali to, tako lako, ali evo, uvijek ima ljudi koji su siromašni i koji će biti još siromašniji mm -hmm. zbog ove inflacije koja dolazi. Dobro, malo južnije, Metković to je još u ideji? Pa evo, u ideji, u ideji je već neko vrijeme u dogovoru sa Dondavorom Bilanđićem, mm -hmm. župnikom u Metkoviću, svet, župnikom Svetog Nikole, mm -hmm. Dogovorili smo da bi u biti staru crkvu iskoristili isto za jedan Caritasov centar i sada nekako gledamo preko EU projekata da pronađemo sredstva uh -huh. da bi to opremili. Isto bi bilo, naravno, na, dole u prizemlju bi bilo blagovalište, na gore na katu bi bilo savjetovalište jer smo vidjeli u razgovoru sa u, udrugom Papa Giovanni, uh -huh. sa na, našom Gordanom, Ovaj, da su velike, velike potrebe u Metkoviću za savjetovalište, u biti općenito u, u dolini Neretve i gore na katu bi, i u potkrovlju bi napravili neke stambene jedinice za osobe koje izlaze iz institucija, ustanova, komuna ili nešto, eto, za prvu ruku dok se ne snađu. I sada, evo, sad smo trenutno u procesu smo ishođenja dokumentacije i projekt, ono, projektnih prijedloga kako bi to u biti sve izgledalo. Evo, svakako i doniranje i volontiranje i molitva je prevažna. Možete malo i potaknuti evo, naše gledatelje da se uključe Zašto je to uopće važno? Pa evo, kad smo nekako na početku prošle godine 2021. kad smo se strateški pokušali posložiti u Caritasu u kojem smjeru bi trebali ići i što nam nekako nedostaje, Shvatili smo da dosta naših vjernika ne poznaje općenito rad Caritasa ili ga miješa s crvenim križem. Mm -hmm. e, I onda smo se odlučili u biti na jednu vrstu mini kampanje, a to je da svaku nedjelju idemo u drugu župu predstavljati rad Caritasa i prodavati nekakve naše sitne rukotvorine koje izrađuju naši volonteri. I onda smo vidjeli u biti da tu su ljudi na neki način baš bili ostali zapanje jer su uvijek nekako karitas doživljavali kao eto, hrana i odjeća. Da. I to je to, to je nekakva kao mini udruga crkvena koja stoji tamo na spinutu i to je to. Međutim, kad smo eto, promijenili smo i vizualni identitet, napravili smo malo i letke i majice i potrudili smo se stvarno ljudima nekako dočarati čime se bavimo, ako se žele uključiti ili ako im je potreba da nas se mogu javiti. Jer šta je, jako je bitno senzibilizirati ljude da postoje oni drugi koji nemaju. Često nekako svi žive svoje živote kao da ne postoje oni potrebiti. Ili ih nekako uvijek misle da neko drugi vodi računa o njima, a u biti gospodin ih stavi nama na put. Na način, ok, nećete vi sad nekome nekom riješiti životno pitanje, ali možete pomoći mu na način da mu ublažite to siromaštvo i to je nekakav poziv svih nas kršćana. A to je da budemo bliski, da budemo tim osobama koji su potrebni, doslovno oslonac i podrška. Često se zna sjetit jednog beskućnika s kojim sam radio, kako je on meni jedan put rekao, ovaj, nešto sam mu trebao pomoći sad nisam stigao, bila mi je nekakva žurba i on meni kaže, eto, ovaj, ti si mi neki teolog, ti bi trebao u meni kao vidjeti Isusa Krista. Ja govorim, pogodio si u žicu, ali ovaj, pomoći ti sad samo zato što sam je moralno ucijenio. Ali u biti je to to. U svakome od njih treba vidjeti Isusa Krista koji pati, koji nosi svoj križ. Jer sad, često imamo ono predrasu da oni su sami krivi što su takvi, oni su sami nama krivi se što, ne što ne se, nama se to ne može dogoditi. Međutim, zanimljivo je da to sam uvijek volio isticati kad sam radio sa beskućnicima, među svim zanimanjima najviše je pomoraca, bivših pomoraca. Kako to oni koji su imali nekako u našem, u našem narodu je ta percepcija da su pomorci ono da spomovac, dobro stojeći. Ne. Kako je to da su mnogi oni završili u prihvatilištu? Zašto? Pa zato što u trenutak pukne obitelj, u trenutak pukne brak, u trenutak pukne posao. Da. A najčešće od svega pukne zdravlja. A kad pukne zdravlja onda se sve ostalo nekako sruši i čovjek shvati da je u biti sam. I uz sve to što mu se izdogađa nekako i padne, klone i duhom i tijelom završi na ulici i onda svi kažu evo, kako mu se to dogodilo on je sam kriv on je alkoholičar on je kockar nije on ništa jednostavno i životne okolnosti su ga dovele do tu može za kraj možda nam poruka našim gledateljima koji žele evo donirati na koji način mogu za što sve mogu donirati mogu li birati projekte koji žele sudjelovati pa evo naš moto caritasa je volontiraj moli doniraj to su nekakva tri načina na koja se čovjek može uključiti kod nas. Ako imate slobodnog vremena, dođite volontirati. Uvijek nam treba dodatan par ruku, imamo stvarno dosta posla. E, oni koji žele, a koji možda ne mogu volontirati i donirati, mogu moliti za nas, jako nam je bitna duhovna potpora, jer osim bitke koja se odigrava na ovom jednom materijalnom polju, odigrava se bitka i na duhovnom polju i tu nam je bitna i ta duhovna logistika. I s treće strane, doniraj možda nekako zvuči najlakše, ali evo, financijska sredstva su bitna za funkcioniranje Caritasa, jer kažem, mi sve što primimo samo proslijedimo. Tako da ovaj, evo, jedan od ta tri načina, nek se, ljudi, nek se ljudi jave ko želi, ko ima nekakav poticaj od gospodina da želi sebe uključiti, a s druge strane ne moraju, ne moraju ljudi donirati samo nama kao centralnoj instituciji, uvijek mogu donirati u svojoj župi, svom župniku, jer župnik zna je potrebi tu mm -hmm. unutar kruga župe i on će rado to proslijediti. Tako da i to je karitas. Karitas je ono... Caritas, gdje god je crkva, tu je karitas. Denis, veliko hvala na gostovanju u ovoj emisiji i evo želimo da se svi novi planovi karitasa realiziraju, a ovi stari da se još više osnaže. Hvala. A vas, dragi gledatelji, pozdravljamo do idućeg puta.